godine 2008. sam se teško zaljubio u jednu djevojku, mladu ženu, koja je tada imala 22 godine i koja se zove Snježana. I nije bila nikakva uspješna ljubavna priča, jer ja sam se u nju zaljubio, a ona se nije u mene zaljubila. I mjesecima sam patio, plako po noći, i dok sam plako i nisam spavao, i dok sam stalno mislio na nju, u očaju, jer me odbija, pisao sam za nju poezije, koje su sve nastale u prvim mjesecima 2008. godine. Ta jednostrana ljubavna priča, koja je takva bila samo za mene, imala za mene veoma važan duhovni značaj. Jer sam posle mnogo godina vjerske zagriženost, gdje je ženska i ženskost i ljubav i romanticizam nikako nisu imali mjesta, ali gdje je asketizam i mišljenje samo na veoma stroge moralne vrednote su bili glavna tema i glavni duhovni cilj. Međutim, to je bila velika greška. Dogmatske vjere nameću takve stvari ljudima. I ljudima koji možda po prirodi nisu baš tako suhi, tvrdi ko kamen. I znači, ta priča sa Snježanom je probudila moj osjećaj i moje srce, koji su bili uspavane godinama radi vjere i radi osjećaja krivnje koja vjera i vjere inače često nameću u tim pitanjima. Znači, pročitat ću sad više tih tekstova, rukopisnih tekstova iz ove bilježnice, i imam i druge bilježnice u kojima pišu pjesme koju sam izumio u čast Snježane.